Pozdrav svima, dobrodošli u prvi video ove godine i naravno, sretna vam nova godina. Siguran sam da su kod vas već neki donijeli naravno odluke za novu godinu, novogodišnje odluke ili ti ciljevi neki za novu godinu, šta želimo postići u sljedećoj godini, mogu varirati od nekih pozitivnih promjena u životu, osobnih stvari ili čak poslovnih ciljeva. Bilo da se radi o zdravoj prehrani, više tjelovježbe ili učenje novih stvari, svi si postavljamo neke ciljeve za novu godinu koje želimo ostvariti i poboljšati sljedeću godinu. Ali budemo iskreni, koliko ljudi stvarno ostvari svoje novogodišnje ciljeve? Kaže statistika, samo 8% ljudi ostvari te ciljeve i zadatke koje su si zadali u novoj godini. Kako da povećamo svoj uspjeh i kako povećaš šanse za sami uspjeh, to ću vam ja danas reći. Najvažnije je postaviti neke realistične ciljeve, da nije cilj opći kao tipa želim smršaviti i ja sad želim smršaviti i to mi je cilj za sljedeću godinu. Trebate definirati cilj i postaviti ga onako, želim skiniti 10 kila u tipa 3 mjeseca. Taj cilj ima smisao, ima svrhu i onak specifičan je, nije želim smršaviti, jer želim smršaviti nećete nikad krenuti. A tako da ako želite stvarno smršaviti, odite u Tauru što prije. Važno je pratiti svoj napredak kroz cijeli cilj. Najlakše je zapišite si cilj, neke postupke, prvo moram naći teretanu, drugo moram se upisati u nju. Jednostavno razraditi na papiru plan i cilj kako ćete ostvariti sami svoj cilj. Jer ako ga ne zapišete, ne razradite, taj cilj će biti jako teško ostvariti ili će biti samo želja, želim smršaviti, a ne cilj smršavit ću 10 kila za 3 mjeseca. Također je dobra ideja podijeliti svoje ciljeve sa drugim prijateljima, rodbinom, bilo kime, jer ako imate podijeljene ciljeve, oni će vas ohrabrivati ili će vas podsjetiti na to da niste svoj cilj ostvarili. I konačno, budite dobri prema sebi. Ako ne ostvarite cilj baš odmah, imate cijelu godinu da ga ostvarite tako da ne morate briniti. Zapamtite da je napredak ključ uspjeha, a ne savršenstvo. Ako vam se dogodi da skrenete s puta, nemojte se opterećivati. Umjesto toga, napravite korak nazad. Ponovite svoje ciljeve i zašto ste ih se uopće postavili. I naravno, krenite od početka. Kako god vaša odluka bila, dobra, loša, a nadam se svi donosimo dobre odluke, pa ko donosi još loše odluke? Ako se držite ovih praktičnih savjeta koje sam vam sad ja rekao u ovom videu, povećate si šancu za uspjeh drastično. Znači samo držite se ciljevi, rasporedite svoje ciljeve na male dnevne zadatke, jer izradite si specifične ciljeve. I nadam se da ćete ostvariti i uspjeti u svojim ciljevima, novogodišnjim ciljevima. Još jednom sretna vam nova godina i vidimo se u sljedećem vlogu.